They told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone. To su 4 čaja, to smo ti i ja, ali sam pomiješala kolačići s kolačićima i tanjure sa poklopcem. Zdravo, Raven! Oprosti, nisam te baš slušala. Znaš, Dexter me napokon pozvao van na spoj. Želim da taj spoj bude... Baš toko treba! Onda znam točno kome da se obratiš! Napokon sam to učinio! Pozvao sam Raven na spoj! Što sam to napravio? Problemi sa ženama, mali brate. Blondi! Hvala što si došla. Znam da se spremaš za ogledalo reportažu. O, da! O umjetničkoj dekoraciji kolačića! Mora biti savršena! O, oprostite! Bok, miriše li to kolačići? Recite li da... Oprosti, draga, ali ja više ne radim ovdje. Pa-pa! O, kako nepristojno! Uglavnom, stvar je u tome da imam spoj večeras s Dexterom. Wow! Ne može biti bolje od ovoga! Kolačić, molim! Što si govorila? Pa, imam taj spoj i... O, spoj! Okej, pravimo se da sam ja on, a ti da si ti. Ali ja jesam ja. Ja te ugledam i kažem, hej, zdravo Raven, večera si izgledaš. Baš kako treba. Zastala si, što ne valja sa mnom? To će biti katastrofa! Slušaj me, maleni brate, ti si charming. Sve što ti treba je naš ubojiti smiješak. Okej, daj da ja probam. Stvarno? I vrlo bitna tajna što se tiče dječaka je da moraš biti izbirljiva. Naprimjer, onaj dečko ondje, on je previše zabavan. Onaj tamo češe kosu previše ulijevo. On preglasno žvače hranu, njegov šešir je smiješan. A nakon što pokažeš svoj ubojiti smiješak, ne moraš više ništa učiniti. Samo biti zakon, visok, zgodan, popularan i nevjerojatno dobro izgledati. Zapravo, biti kao ja. Gord. On je previše misteriozan, ovaj ljevo ruku, njemu su noge previsoke, on je previše šutljivo. Blondi! Ona ima kolačiće! Kolačići! Kolačići! Blondi! O ne! Da, izgubila si kontrolu nad svojim moćima, ali gledaj, nije sve tako crno. Ova kolačić haljina je odlična za moju ogledalo net reportažu. Mislim da ćeš ti biti baš kako treba. They told you everything was waiting for you.